Dobar dan, dragi ljudi. Moje ime je Elvira, ja sam savjetnica za poslovni i osobni razvoj u Filaksu. Hvala vam što ste na mom kanalu i hvala na lijepom druženju u našem dvorištu i dobrodošli u Vedru kuću znanja. Malo prije sam dobila inspiraciju da snimim video o uspjehu, iako svi o uspjehu jako puno govore i ta tema je stvar našeg osjećaja, odnosno onoga kako se mi osjećamo vezano za naša postignuća. Međutim, htjela bih ukazati na jednu ovako, situaciju u društvu gdje ljudi puno puta hvale i slave ljude koji su postigli nešto u kontekstu materijalnog. Naravno da je to jako važno jer živimo u materijalnom svijetu. Međutim, uspjeh se itekako tiče onoga kako ste vi u srcu. Dakle, jeste li dobro sami sa sobom? Voljela bih kada bi ljudi kada gledaju što je za njih uspjeh, mogli izračunati, odnosno utvrditi, odnosno osjetiti u sebi koliko se dobro osjećaju, a koliko im je želja da drugima pokažu koliko su uspjeli. Mi svi živimo naravno od novca, živimo od toga da trebate u životu zaraditi nešto da biste si mogli priuštiti neke predmete, odnosno uvjete za život. To je skroz u redu. I sama poučavam ljude kako da zarade više koristeći svoja znanja i vještine. Upravo o tome ćemo i govoriti na Akademiji za osobno brendiranje Brand glavom i bradom koji kreće sljedeći tjedan. A htjela bih prije toga reći da iako je ideja da u životu ostvarimo puno što se tiče materijalnog, da bi nam bilo ugodnije i da bismo mogli te viškove možda investirati u nešto dobro ili možda dati onima kojima treba ili možda podržati neku vrijednu stvar koju vi smatrate da je vrijedna u vašem životu, važno je da se osjećate dobro. E, taj mir možda nitko drugi ne osjeti na prvu. Ali itekako će taj mir i ta zahvalnost isijavati iz vas kada budete i radili i komunicirali s drugim ljudima. Možda će ljudima na prvu biti značajno kakav auto vozite ili kakvu diplomu imate ili gdje živite, u kakvim uvjetima. A onda vi unutar toga živite i vi ste unutar svoja četiri zida i vi sami sa sobom idete spavati u svojim mislima i naravno svojim osjećajima. Ako imate ovaj auto i ovaj divan smještaj i sve ovo što sam spomenula, a uz to ste mirni i osjećate se jako dobro u vlastitoj koži, onda ste postigli puni uspjeh. Međutim, ako vam je ideja da nešto nabavite kako bi drugi vidjeli kako ste vi napredovali i kako ste vi kvalitetna i uspješna osoba, riječ je o jednoj utrci koja izaziva ogroman nemir zato što uvijek neko ima nešto više i nešto bolje od vas. I sve je dobro dok ste okruženi ljudima koji imaju manje. I mnogi upravo to rade. Druže se s ljudima koji imaju manje, okruže se sa suradnicima koji su manje sposobni, samo da bi oni u svojim glavama izgledali veći. I dokle god imaju osjećaj da su veći od drugih, njima je dobro. A onda jedan dan pojavi se osoba koja ima više. Zamisli užas. Ima bolji auto, noviji. Ima bolji stan ili kuću. Ima jahtu koju vi nemate. Ili ne znam, možda ima bolju torbu ili nešto drugo bolje što vi smatrate važnim. Ili možda dijete uspješnije u školi i postiže neke vrijedne rezultate na natjecanjima. Nije važno. Čim krenu te usporedbe, niste dobro. Zato je važno da kad govorite o uspjehu, sebe mjerite u odnosu na ono tko ste vi bili prije. Pa ako osjetite napredak, ako osjetite više zahvalnosti, ako osjetite više mira i zadovoljstva, onda ste vi uspješna osoba. Onda ste vi netko koji je na dobrom putu i koji itekako se uzdiže na ljestvici svjesnosti, ako to možemo tako nazvati, jer zapravo i nije baš mudro da to tako zovemo, ali radi nekakvih mjera, to se tako kaže. Dakle, postajete osoba koja shvaća što je život. I onda znate da taj mir
ne možete kupiti novcem. To se ne da kupiti bez obzira koliko vi novca imate. Ta sreća i zadovoljstvo isto tako koliko god vi investirali u nešto drugo, a to nije baš na nekim razinama koje vama odgovaraju, opet će vam biti loše u životu. Kako to znamo? Pa znamo zato što ima jako veliki broj ljudi koji su uspješni, poznati i barataju nekim financijskim sredstvima, a nisu baš presretne i zadovoljne osobe. Takvih ima. Kao što ima i oni koji su uspješni u smislu financijskog obilja, a s druge strane su jako zadovoljni. Dakle, jedno drugo ne isključuje. Ali ima veliki broj ljudi koji hoće biti netko da pokažu drugima. Koprcaju se. Ja to kažem, skoče na magarca i hoće drugim ljudima pokazati da su na konju. Takvi ljudi su u pravilu najnemirniji. Zato što stalno hoće nešto pokazati, dokazati, objasniti. I to nije samo vezano za materijalno, nego hoće dokazati kako sretno žive i što su si kupili i kako oni sad to mogu i kako oni sad uživaju i kako se oni sad možda druže s nekim ljudima koji su možda malo ugledniji ili su neke poznate osobe. I stalno vam je to ono vrišti, vidi me, vidi me, vidi me. Zašto? Zato što imaju manjak ljubavi prema sebi i manjak poštovanja prema sebi. To ne znači da vi ne trebate pokazati. Zašto ne biste pokazali ako nešto imate super? To treba, ali se vidi kad je stvarno, a vidi se kad je to želja za pripadanjem, kad je to želja za dokazivanjem, kad je to želja da netko uoči koliko ste vi posebni. Zato, ako i želite ostaviti dobar dojam, to je super. I trebate. Zašto ne biste pokazali da nešto imate kvalitetno? Ja sam uvijek za to. Ali ako ispod toga je ta potreba da drugima dokažete, dok se vi istovremeno nakon objave svega toga ne osjećate dobro ili nakon što ispričate nekome sve te svoje podvike, a vi nakon toga niste mirni i zadovoljni, onda nismo na dobrom putu. Zato se sjetite, vaš taj unutarnji titraj, taj osjećaj zanosa, spoznaja da sve možete je vaša definicija uspjeha, barem što se mene tiče. To sam ja tako vidjela i ono 100 puta već rekla i napisala ljudima. A ako je to dokazivanje da drugi vide kako je vama, onda smo zapeli na stupnju kontrole, odnosno materijalnog svijeta potvrđivanja, gdje mi drugima govorimo da smo uspjeli, a zapravo pokušavamo uvjeriti sami sebe da smo na nekom putu. Bilo kako bilo, molim vas da gradite taj svijet uspjeha i izvan sebe, ali isto tako unutar sebe. Puno je važnije kako ćete se vi osjećati u 4 zida. Puno je važnije hoćete li vi uživati u trenucima, nije bitno, s vama dragim osobama ili u društvu kućnih ljubimaca ili na poslu s dragim kolegama i suradnicima i klijentima. Ili ćete uživati sami sa sobom negdje u prirodi, uopće nije važno, ali taj osjećaj se računa. Taj osjećaj mira i zahvalnosti. Sve drugo su bonusi i sve drugo su igračke u ovom životu. I ja vam želim puno lijepih igračaka. Želim vam puno lijepih stvari oko vas. Želim vam da uživate u obilju svega što poželite. Želim vam da dođete do točke da možete zaista sebi priuštiti što god vam se sviđa. I to je jako lijepo i mislim da svi trebamo dobiti ono što zaslužujemo i za što se trudimo. A opet s druge strane, ono što je u vama će privući i dovesti do vibracije obilja koja će na kraju krajeva biti usklađena sa svim onim što želite. Tako da nemojte ići naopakim putem, zato što taj vanjski put vodi do uspona i padova. Vodi vas do toga da nekad imate, a nekad nemate. Vodi vas do toga da ste nekad iznimno sretni jer imate neku vanjsku potvrdu uspjeha ili pohvalu od neke druge osobe, ili ste kupili nešto što vama nešto znači, ili ste možda dobili neki novac koji vam nešto znači. A onda nakon toga kad to sve izostane, čovjek se jako razočara i bude nemoćan i tužan. Ako imate takve oscilacije, znači da ste išli okolnim putem, dakle s ovim izvana. Pokušajte iznutra. Svakodnevni osobni razvoj, duhovnost, molitva, meditacija, osjećaj zahvalnosti, razmišljanje o životu, razmišljanje o ljubavi
i pokušaj da jednostavno živite sad, u sadašnjem trenutku. Znam da ste to puno puta čuli i da je to nešto što onako je poznato. Ali pitanje je koliko to duboko živite. Stvar je u vama. Sve ono što je u vama, bit će i vani. Mi ne možemo promijeniti vanjski svijet. Možemo promijeniti sebe. Ako vi uspijete u sebi postići taj mir, okružit će vas ljudi koji žele biti prisutni u takvom miru. Ako ste vi osoba koja ima zahvalnost i ljubav prema životu i ljudima, okružit će vas ljudi koji isto tako vjeruju u ljubav. Ako ste vi svjetlo, okružit će vas ljudi koji idu prema istom svijetu. To je jednostavno tako. Ako ste vi osoba koja se ne osjeća dobro, ako ste puni strahova, nedoumica, razmišljanja, osjećaja nemoći, nekakvog stida i slično, e onda vrlo vjerojatno ćete imati konflikte međuljudske odnose. Zašto? Jer ćemo se okružiti ljudima koji su isto tako natjecateljski raspoloženi, oni koji se bore za svoj komad kolača, oni koji su spremni uzeti nešto da bi sad u njima bilo dobro. I imat ćete ljude koji će stalno misliti da ste vi njima nešto oteli. Neće razmišljati o životu, nego će uvijek misliti da su oni oštećeni. A neće shvaćati gdje su pogriješili. Neće nikad sebe okriviti, nego uvijek im je netko drugi kriv. Ako ste vi takvi, okružit će vas takvi. I sjetite se da, i ako se nalazite u takvoj situaciji, uvijek možete napraviti iskorak i reći sebi, ok, može se ići i drugim putem. Vi naravno odlučite koji je to vaš put, a ja uvijek preporučujem knjige, preporučujem molitvu i meditaciju i preporučujem određene tehnike osobnog razvoja s kojim možete promijeniti svoju sadašnjost. I upravo je u tome smisao da danas budete bolje. A onda sutra, sutra je novi dan, sutra ćete razmišljati opet da vam danas bude bolje, za sutrašnji dan i tako dalje. Kad tako razmišljamo, onda možete graditi život pun obilja i život pun uspjeha. Želim vam da uspijete i ako imate neke nedoumice oko međuljudskih odnosa i komunikacije, vidimo se na Akademiji za svjesniju komunikaciju, brisanje koda, gdje ćemo razgovarati o tome kako uspješno graditi odnose i kako predstaviti sebe u najboljem svjetlu, ali na način da se i vi osjećate unutar sebe kao da imate svjetlo. Ne samo da izgledate izvana kao osoba koja svjetli, nego da to svjetlo zaista bude u vama. U opisu ovog videa ja ću staviti naravno link pa možete vidjeti sve informacije i vidimo se na individualnim online konzultacijama. Sve informacije su u opisu ovog videa, tu sam za dogovor oko termina. Hvala vam puno, uživajte u danu. Pozdrav!